Iz Hrvatske i Slovenije u Cavtetu je završio 10. Epidaurus festival. Nizom koncerata, izložbi i predstava donio je jedinstvenu kulturnu ponudu koju je publika prihvatila s velikim zanimanjem. Epidaurus festival osnovan je s ciljem da spaja umjetnike s različitih strana svijeta i podari zanimljive izvedbe cavtatskoj publici. Tako je na kraju svog 10. izdanja spojio Hrvatsku i Sloveniju nastupom dvaju mješovitih zborova Libertasa i Adoramusa. Dubrovački mješoviti zbor Libertas već je poznat publici festivala, a predstavili su se svojim najdražim programom. Jedan sklop duhovne glazbe, svjetovne glazbe, crnečkih duhovnih pjesama do neizbježnih dubrovačke, dakle dalmatinske glazbe i par brojeva iz najpoznatijih dubrovačkih, tako mogu reći, Đelovi skladbi, Jedan grad, muzika, denote i bit će još tu iznenađenje. Slovenski zbor Adoramus prihvatio je izazov i predstavio se onim u čemu su oni najbolji. Večeras ćemo pjevati sakralni program pjesme o Mariji i zbog toga naš zbor je župnijski zbor, crkveni zbor, pravi iz crkve župe, Logatec, i pjevamo 30 godina i smo veseli da smo tu. Zajedničkom izvedbom Verdijeva zbora Židova okrunili su završnu večer festivala. Gotove su vijesti iz kulture. Hvala na